U Briselu je i dalje Erdoana Pribinja. Erdoana, za danas su završeni svi susreti. Koji je epilog dana? Jasmina, sve se u konačnici svodi na jedan zaključak. Prijedloga, rješenja za izborni zakon u Bosni i Hercegovini, odnosno izmjene izbornog zakonodavstva u toj zemlji, nema ni ovdje u Briselu, bar ne za sada. Ali je nužno da se rješenje nađe, kaže i šefica vanjske politike Europske unije Federica Mogherini, koja se, pa smijemo kazati, iznenada sastala sa članovima BiH predsjedništva danas u zgradi Europske komisije. I nakon tog sastanka dobili smo saopćenje iz kojeg se iščitala to što su naši gledatelji čuli. Traži se da se izborno zakonodavstvo promijeni bez odlaganja, i to uz poštivanje europske i međunarodne prakse, stoji u saopćenju Federike Mogherini. Sada je jasno, članovi BiH predsjedništva ovdje u Briselu bili su i pod diplomatskim i pod stranačkim pritiskom da se nađe rješenje ovoga pitanja, ali nijedan nije dao rezultate. Izborni zakon, kao što si kazala, bio je glavna tema i sastanaka u sjedištu Evropske narodne stranke. Inače, članovi BiH predsjedništva u Brisel su i stigli na poziv Josefa Dola, lidera EPP-a. EPP je najveća grupacija stranaka na području Evropske unije i shodno tome stranka koja ima veoma jaku lobističku mrežu ovdje u Briselu. Čini se da Josef Dol svojim političkim autoritetom nije fascinirao BiH trojku. Zaključak nakon pojedinačnih i nakon zajedničkih susreta je ostao da nema približavanja stavova, prije svega Bakira Izetbegovića i Dragana Čovića, po pitanju trenutno najkompleksnije političke priče u Bosni i Hercegovini. Priče kako riješiti izborni zakon, kako izabrati članove u Dom naroda i kako postići da se provedu izborni rezultati na izborima koji slijede u ovoj zemlji. Ovdje se danas, ni jučer, nije govorilo uopće o tome kako provesti odluke suda u Strasburu, odnosno presude suda u Strasburu, a vidimo da su i one nužne. Naglašava to i Federica Mogherini. Ovdje se u ovim razgovorima, kako smo saznali od člana BiH predsjedništva Bakira Izetbegovića, govorilo samo jednom. Kako riješiti presudu suda u Bosni i Hercegovini, Ustavnog suda u Bosni i Hercegovini. Kako riješiti, dakle, ovu situaciju, kako doći do dogovora, kako se ne bi blokirala implementacija izbora. Sve ostaje, ostalo u ovom trenutku ostaje po strani, ali nažalost ni do ovoga dogovora u ovom trenutku članovi BiH predsjedništva, prije svega Bakir Izetbegović i Dragan Čović, nisu došli. Evo kakve smo izjave dobili nakon sastanaka u EPP-u. Dogovorili smo se. Što se tiče izjava, da otprilike ona bude sažeta, slična od svih nas, na način da nastavljamo razgovarati kako bi se što prije našla rješenja. Vjerujem da ćemo u drugom mjesecu u Sarajevu se okupiti zajedno sa institucijama međunarodne zajednice kako bi konačno dogovorili rješenje oko izbornog zakona. Pa ne znam ja odakle on inače crpi optimizam, ali dakle, potreban je trud sviju i svi treba da naprave poneki korak, a ne samo da čekaju da neko predloži rješenje da bi se onda svi u našem stilu protiv njega okrenuli. Što se tiče stranke Demokratske akcije, ona je uvijek bila dio rješenja. Nikada niti Fileove prijedloge, niti aprilski paket, niti reformsku agendu nismo dovoljili u pitanje. Dapače, stajali smo uvijek uz međunarodnu zajednicu i uz najkonstruktivni dio snaga u Bosni i Hercegovini i bili dio te snage koja je nudila rješenje, koja je bila za rješenje, bit će i ovaj put tako. Pomac, kako ga bude, zavisi od prije svega izdaje HDZ-a. Ovo je sastanak u kojem je Evropa vrlo jasno rekla, posebno Evropska narodna partija. Mi hoćemo da vam pomognemo da dođete do novog izbornog zakona i da riješite svoje probleme. Mi ne možemo raditi vaš posao, ali možemo vam pomoći. Hoćete li da vam pomognemo, jeste li spremni? Mislim da je vrlo upozoravajući, ne prema jednom, drugom ili trećem političaru, nego prema zemlji u cjelini. Ovako poigravanje sa cijelom ovom pričom sigurno ovdje neće biti dobro prihvaćeno i sigurno će zakočiti Bosnu i Hercegovinu, ko zna za koliko godina.